U 10 hrvatskih gradova ove će se godine hodati za život pod motom Život je zakon, najavljuju iz koordinacije Hoda za život, čiji su se članovi okupili u Osijeku i Baranji. Sve kreće u subotu 7. svibnja u Vinkovcima, Varaždinu i Slavonskom Brodu, a završava u Sisku i Osijeku u subotu 11. lipnja. Biće to, kaže, ovogodišnje svibanjske i lipanjske subote kada će Hrvatska hodati za život. Ističem važnost, dostupnost, istinite i točne informacije za donošenje informiranog izbora. Znanost je dokazala da svaki ljudski život počinje začećem. Mi želimo biti glas onih koji nemaju svog glasa. Ovogodišnji hod za život bit će organiziran i u ozračju rata u Ukrajini, gdje se, kažu, iz koordinacije Hoda za život pred našim očima oduzimaju toliki ljudski životi. Veliki dio volontera Hoda za život uključen je u prikupljanje pomoći, u zbrinjavanje pomoći oko izbjeglice iz Ukrajine, i ovo ubijanje nevinih ljudi koje mi svi promatramo svaki dan na neki način nas osobito senzibiliziraju za potrebu izgradnje kulture života u kojoj se borimo za zaštitu svakog ljudskog života, od njegovog početka do njegovog kraja, i posebno ćemo ove godine imati u svojim mislima i vidjeti one ljude koji trpe na ovakav način na koji trpe u Ukrajini. Hod za život miroljubivi je hod za zaštitu svakog ljudskog života, nerođene djece, njihovih majki, očeva i obitelji, podsjećaju iz ove koordinacije. Ovdje smo jer želimo pružiti podršku svim ženama, osobito onima koji su se odlučile ili će se odlučiti na pobačaj, zato jer znamo, statistike nam govore da se žene odlučuju na pobačaj zbog teških ekonomskih razloga i pritisaka okoline. Zato je jako važno pružiti podršku tim ženama. Prvi hod za život u Hrvatskoj održan je 2016. godine, a ove godine u akciju se uključuju tri nova grada, Ploče, Varaždin i Vinkovci.